kreativno društvo. Žeđ za životom. You are the flame in my heart. You light my way in the dark. You are the ultimate star. You pick me up from above. Your unconditional love takes me to paradise. I belong to you, and you, you belong to me too. You make my life complete. You make me feel so sweet. You make me feel so divine. Your soul and mine are entwined. For you I was blind. But since I've opened my eyes, and with you there's no disguise, so I could open up my mind. I always loved you from the start, but I could not figure out that I had to do it every day. So I put away the fright. Now I'm gonna live my life, giving you the most in every way. Društvo. Žeđ za životom. Jel funkcionira? Halo? Dobar dan. Dobrodošli još jednu emisiju Kreativno društvo, Žeđ za životom.
svakog četvrtka u 14 sati na Radio Braču. Za danas ćemo imati malo interaktivniji, recimo to tako, emisiju, pa ćemo otvoriti telefone odmah od početka. Nazovite za bilo kakva pitanja, komentare ili sve što vas tišti, pa možemo i čakulat, nećemo jedino ogovarat nikoga. Nazovite na 021-631-144. Danas ćemo u emisiji uglavnom govoriti o konferenciji koju smo imali prošle subote online, koja se prenosila na nekoliko stotina tisuća YouTube i Facebook kanala i drugih društvenih mreža, a i simultano je prevođena na preko 100 jezika, od kojih je hrvatski bio jedan od. Dakle, na toj konferenciji zapravo se govorilo o najbitnijim problemima svijeta, današnjice i čovječanstva. Govorilo se o stvarima koje inače se jako šturo ili vrlo malo o njima priča u mainstream medijima, u novinama, na televiziji ili po bilo kojim drugim medijima koji su nekako dostupniji širi ljudima, širi čovječanstvo. Dakle, tu se najviše govorilo o tim stvarnim problemima kao što su klimatska kriza, ekološko stanje, zatrovanost zemlje, zagađenje oceana, rijeka, potpuni nestanak šuma. Dakle, jedno, recimo to tako, katastrofično ekološko stanje. Zatim se je govorilo o konzumerizmu, to jest tome problemu koji je zapravo najveći problem današnjice i najveći problem čovječanstva i zapravo najveći neprijatelj čovječanstva. To je onaj problem o kojeg mi ovdje kad pričamo o kreativnom društvu najviše pričamo o tome, jel? Zatim govorilo se o ekonomiji, govorilo se o izbjeglicama i govorilo se čak i o smeću kao recikliranju i kao jednoj ekološkoj bombi o kojoj zapravo mi danas vrlo malo znamo ili zapravo uopće u to sve nismo upućeni. Na konferenciji smo se i dotakli jedne teme o kojoj ću malo više govoriti kasnije u emisiji, a to je energetska kriza. To jest, u biti jako brzo ulazimo u jedno područje gdje na zemlji fali energenata. Dakle, nemamo dovoljno ni struje, nemamo dovoljno ni drugih energenata. Gase se pogoni koji emitiraju ugljični dioksid i gura se takozvana zelena energija. A šta je to zelena energija, koje su njeni mogućnosti, koje su njene prave vrijednosti i stvarnosti, možemo govoriti zapravo kasnije, a ona je ta koja na nikakav način zapravo ne može zadovoljiti niti desetinu potreba čovječanstva. Šta se krije iza te agende i cilja recikliranja zelene energije i tako dalje, čućemo naknadnoj emisiji. Dakle, još se govorilo jako mnogo o smeću, o zbrinjavanju smeća, to jest takozvanoj smetlarskoj mafiji, o tome kako se odvajaju ogromni novci za recikliranje, za zbrinjavanje otpada, a koje na kraju krajeva završava u zemljama trećeg svijeta, završava u oceanima, u rupama, u špiljama i tko zna gdje sve to ne završava. Zato što u biti nikome nije cilj zbrinuti taj otpad, nikome nije zapravo cilj reciklirati, jer to su procesi koji su izrazito skupi, nego se to jednostavno samo zatrpa pod tapet. Jednostavno na konferenciji je ono bilo vidljivo koliko su ogromni obimi problema čovječanstva u tim nekim sferama na koje zapravo malo ljudi o tome i razmišlja. Više se bavimo kao nekim svojim privatnim stvarima, nikoga ne zanima ni klima, ni odvajanje smeća, ni šume, ni zagađenje voda, rijeka. To se onako samo kolokvijalno o tome priča.
A šta ćemo mi sutra piti, šta ćemo jesti, kakvu ćemo hranu jesti, hoćemo li se zatrpati smećem, kakvu ćemo vodu piti, kakvu ćemo zrak disati, to je jednostavno nešto što ljude uglavnom ne zanima. Postoje tamo neki drugi koji bi o tome trebali možda razmišljati, jel? Dakle, kad shvatite ogromne obime ovih problema, koliki je njihov ogroman utjecaj na život ljudi, koliko je to jednostavno toliko velik problem da u biti niti velike sile svijeta, ogromni biznisi ne mogu ih razriješiti, onda u nekom trenutku shvatite koliko je ova priča koja se danas konstantno vrti o toj pandemiji, koliko je nekako nebitna i glupa i koliko je ona zapravo umjetno napumpan problem. I baš iz tog razloga što je umjetno napumpan problem i što je u biti nije zaista problem u svojoj biti, jer je to kao neka recimo politička priča, jel? Vidi se da je agenda postoji da se pažnja čovječanstva sa bitnih stvari skrene na nešto što je u potpunosti nebitno. Iz tog razloga na toj konferenciji nije bilo ni jedne riječi, ni o pandemiji, niti o, nemam pojma, bilo čemu što je vezano za tu temu, a to je ono zapravo što ljude danas nekako najviše češe, najviše smeta, jer ih izravno na neki način udara po njihovom konformizmu, udara ih na izravan način na to nešto što kvari njihovu idilu, uzima njihove igračke na neki način i ne dozvoljava im da mogu onako high fly ići kroz život. Tako da u biti u tom nekom momentu i na toj konferenciji je bila jako otrežnjavajuća, barem meni, jer shvatite koliko jako puno ljudi ima koji u potpunosti okreću glavu od svih ovih problema i koji ih uopće to ne doživljavaju kao nikakve probleme. To je nešto s čime se treba baviti neko drugi, mene to u biti ne zanima. U kreativnom društvu, onome kojega mi želimo napraviti, neće biti moguće okretati glavu od ovih stvari i ovi globalni problemi će biti problemi svakog čovjeka. I mi kao čovječanstvo ćemo se morati s njime baviti i želimo se i baviti već sada, a ne da to prepustimo tamo nekoj mafiji, tamo nekom biznisu koji u biti od svega toga samo uzima i ubire novac, a ništa na kraju ne rješava. Dakle, konferencija na kraju kaže da je kreativno društvo zapravo jedino moguće rješenje. We'll be right back.
gratitude and rise. We can be, we can be, we can be more than never people, more than never people, more than never people. Thank you.
destruktivno društvo. Žeđ za životom. Pretpostavljam da ste vi svi koji slušate redovito ovu emisiju znate da u drugom bloku pričamo o klimi i klimatskim promjenama, zato što je to nešto što je najveća prijetnja čovječanstvu danas. Mnogo ljudi nažalost uopće to ne percipira na nikakav način. Smatraju pa da je to nešto kao što će malo ćemo se zagrijati, pa će se možda more kao podigni za pola metra u sljedećih 50, 60, 70 godina, pa će možda odnekle neki ljudi morati seliti, pa će se naseliti na neko drugo mjesto, ali generalno gledano to su stvari koje se mene ne tiču ili koje će ako se dogode, zašto bi ja na neki način uopće treba razmišljati o tome. Tako da većina ljudi u potpunosti paušalno doživljava tu neku najveću prijetnju. Mi u kreativnom društvu volonteri smo tu, ajmo reći opasnost, shvatili jako ozbiljno i konstantno pričamo o njoj zato što je ona već u potpunosti vidljiva. Vidi se i kroz prozor, jel? Vide se i poplave, i vide se i požari, vide se i vulkani, i potresi, i anomalije. Nešto što se toliko često događa da je već nekako postalo sumnjivo. Međutim, običnim ljudima je to totalno špansko selo i kad ga pitaš o klimatskim promjenama, on kaže šta, jel se to jede, jel? Nešto u tom smislu. Opet s druge strane postoje i neki ljudi koji tvrde da sve to što se događa je proizvod takozvanog geoinženjeringa i da postoje određene skupine ljudi koje mogu napraviti i potres i poplavu i solarnu baklju i nemam pojma, i čak idu toliko daleko da tvrde da potresi ili vulkani se na kraju mogu izazvati umjetno. A zašto spominjem te ljude uopće u ovoj emisiji? Zato što nažalost opet ti ljudi donekle žele nešto znati, donekle razmišljaju o tim stvarima, ali su otišli u neku krajnost koja graniči sa tim nekim teorijama koje onako nemaju nikakve podloge u stvarnosti. Interesantno je biti teoretičar zavjera, to su teme koje te odvuku i sve ima nekako smisla, sve ima sve se nekako poklapa, sve je to nekako jasno, a opet na kraju krajeva ne objašnjava hrpu tih nekih stvari, ne objašnjava more nečega čega niti znanost danas zapravo ne može objasniti. I mi smo u ovim emisijama govorili i još uvijek ćemo i dalje ćemo govoriti i objašnjavati što se zapravo događa danas sa klimom, koji su zapravo ti mehanizmi na osnovu kojih ona funkcionira i što mi kao ljudi trebamo napraviti da ti događaji što manje utječu na nas kao na čovječanstvo. Iz tog razloga u svakoj emisiji imamo globalni klimatski izvještaj koji radi Rovat, pa tako imamo i danas. Globalni klimatski izvještaj. Dobar dan svim slušateljima emisije Kreativno društvo Žeđ za životom. Iz tjedna u tjedan stižu informacije o kojima se spominju poplave, suše, požari, snježne mećave, oluje, tornada, potresi, vulkanske erupcije, ekstremne topline i hladnoće. Trebala bi nam emisija dnevno da pokrijemo sva događanja. Zato jedino što možemo je izdvojiti neke događaje koje su obilježili mjesec studeni. Tako su primjerice u Australiji, glavni grad Canberra, pogodile neviđene oborine za studeni. Zabilježeno je 147 mm oborina. Prethodni rekord je postavljen 2010. kad je palo 119 mm, što je povećanje od 23,5%. Snijeg u Alžiru zimi nije ništa neobično, ali u studenom je. Alžir su treći puta ove godine pogodile snježne oborine. Visina snijega je dostizala 20 do 40 cm. U Saudijskoj Arabiji ove godine tuča zabilježena u 5 navrata. Ovo je drugi put u posljednjih 50 godina da se bilježi tolika količina tuče. U Europi se svake godine bilježi oko 160 vodenih tornada. Najviše ih se bilježi u Nizozemskoj 60, u Španjolskoj Italiji po 25, u Velikoj Britaniji 15.
U zadnje vrijeme se primjećuje da se broj vodenih tornada povećava kao i broj zemalja u kojima se pojavljuju. Čovjek se s pravom može zapitati koji je razlog tome. Izvješća iz cijelog svijeta govore o povećanoj količini vlage u atmosferi, a to pak odgovara scenariju klimatskih promjena o kojem smo govorili kad smo objašnjavali razloge ovim događanjima. Već smo više puta isticali da CO2 nije uzročnik klimatskim promjenama, koje danas više nitko ni ne spori. Danas ćemo i objasniti zašto. CO2 je jedan od stakleničkih plinova. Što je uopće efekt staklenika i da li on dobar ili loš? Efekt staklenika nam omogućava da na Zemlji imamo sadašnju prosječnu temperaturu od 15 stupnja Celzija. Da nema efekta staklenika koji zadržava dio sunčeve energije, na Zemlji bi imali temperature kao na Mjesecu. A tamo se temperatura na strani Mjeseca, okrenutoj Suncu, diže i do 120 stupnja Celzija, a na strani u sjeni pada i do minus 270 stupnjeva. Efekt staklenika nam omogućava život na Zemlji. Prostor biosfere Zemlje je jedan vrlo balansiran sustav. Tako podizanje temperature može ugroziti život na Zemlji. Temperatura na Zemlji je stvarno porasla za 1 stupanj Celzija od ranijih prosječnih 14 stupnja Celzija. Treba razumjeti prirodne cikluse kretanja CO2. Naime, 2/3 našeg planeta čine oceani. U čistoj vodi na temperaturi od 5 stupnja Celzija se može otopiti 3 grama CO2, dok se na temperaturi od 25 stupnja Celzija može otopiti svega 1,5 grama. Dakle, porast temperature oceana dovodi do otpuštanja CO2, a hlađenjem oceani apsorbiraju više CO2. Promjene u kretanju CO2 su dio prirodnog ciklusa. Može se činiti da porast temperature oceana od 1 stupanj Celzija i nije puno. No to nije tako. Zbog ogromne mase vode koju oceani sadrže, čak i male promjene temperature uzrokuju značajan pad ili porast količine CO2 u atmosferi. Pod utjecajem sunca, temperature oceana su podložne sezonskim oscilacijama. Kaže se da u tom procesu zbog zagrijavanja i hlađenja svjetskih mora svake godine sudjeluje 90 gigatona CO2. Postoji podatak iz 2019. godine da je prosječna temperatura oceana porasla za 0,075 stupnja Celzija. To ovako na prvu i ne izgleda puno, no energija potrebna za takvo grijanje je jednaka energiji eksplozije 3,5 milijardi atomskih bombi bačenih na Hirošimu. O tolikoj se energiji radi. CO2 u efektu staklenika sudjeluje sa otprilike 1%, dok vodena para u tome sudjeluje sa čak oko 80%. Na spomenutih 1% čovjek svojim industrijskim aktivnostima utječe sa 4%. 4% od 1% ne može biti glavni uzročnik promjena u klimi. Geolozi koji proučavaju vulkane ističu kako vulkani znatno povećavaju količinu CO2 u atmosferi. Veliki vulkani kao Krakatao ili Vezuv tijekom samo jedne erupcije emitiraju više CO2 u atmosferu nego ljudi svojim aktivnostima u godinu dana. Istraživanja koja su napravljena na Antarktiku u ruskoj bazi Vostok na način da su bušili naslage leda i pratili promjene u atmosferi u zadnjih 6000 godina su pokazale da je porast temperature prethodio porastu CO2. Temperatura se povećava pod utjecajem astronomskih faktora, tako da je povećanje CO2 u atmosferi posljedica, a ne uzrok. Postavlja se pitanje zašto je onda CO2 proglašen glavnim krivcem globalnih klimatskih promjena. Jedan od razloga je da se stvori privid da vlade mogu kontrolirati situaciju ograničavanjem emisije CO2. Drugi razlog je taj što na taj način elite preko CO2 i uvođenja karbonske valute dobivaju sredstvo za kontrolu populacije. U današnjim srednjostrujaškim medijima nećete čuti ove informacije. U potrošačkom društvu istina nije poželjna. Kad bi se znala istina, ljudi bi mogli zapitati lidere koji vode kad će i kako konačno riješiti ova goruća pitanja. Kako će zaustaviti klimatske promjene? Elite naravno nemaju odgovore na ta pitanja jer se proces više ne da zaustaviti. Pa se dobro potrude da se takva pitanja i ne postavljaju. Potrošački model društva zbog rascjepkanosti i polarizacije interesa ne može ponuditi odgovore na globalna pitanja kako je klimatska kriza. Jedino kreativno društvo u kojem su snage ujedinjene može ponuditi rješenja koja će nam pomoći da prebrodimo vremena koja su nam pred vratima. I to je bilo sve za danas, hvala vam na pažnji i do slušanja. Globalni klimatski izvještaj.
time to think. Among blue lights and screaming sirens, we drove a car that night, and the radio played our song. In a melodrama prije si nešto upao.
Imamo danas neke goste koje nismo najavili, to su takozvani leteći gosti. On dođe ovako, aterira tu u studio, pojavi se i onda vidit ćemo kako će odlepršati. S nama je danas Ivana Mašić. Ivana, pozdrav. Pozdrav i tebi i svima što me slušaju, mene. Tebe koji slušaju. Ko te sluša? Pa sad trenutno svi ovi veliki ljudi na radiju. Na radiju. Što slušaju radio. Ajde, što se kaže, bar da te neko sluša, znaš. Da. Mene neko ne sluša, onda moram doći na radio da me ljudi slušaju, znaš. A ovako kad dođeš kući, to niko te ne šljivi 5%. Znam kako ti je. Mene sad kući slušaju, inače me ne slušaju. Da. Trenutno me slušaju. Ivana, ti si volonter kreativnog društva, sudjelovala si na konferenciji. Tako je. U subotu, ispričala nam malo svoje dojmove u vezi tih stvari. Pa ne znam, prisustvovala sam baš zato što vidim, ne znam, koliki trud ljudi u to ulažu. Ne znam, žele probuditi svijet na neki način, jel, kao da je svijet hipnotiziran što se tiče tih klimatskih promjena, kao da ništa ne vide, ko nekadašnji Irak, Iran, jednostavno to se događa negdje drugo i mene se to ne tiče, ja imam, ne znam, svoj život za ispravljati, popravljati, ne znam, poželiš pomoć, poželiš, eto, ja drugačije to ne mogu objasniti. Kao da su ljudi nekako autisti, žive u svoja četiri neka zida, u svom nekom okviru i pokušavaju živjeti tuđa četiri zida ako treba, ali jednostavno ne gledaju ovo što se zapravo događa. Kako si ti uspjela izaći iz tog nekog okvira? Meni je to bilo ogroman jedan potez u životu, a kažu, eto, za sve postoji prvi put, kaj je na ovo na radiju, ali to je meni bio drugi put. Već sam bila na sličnoj manifestaciji nedavno prije, vidjela sam biti kako to sve funkcionira, isto tako neka online manifestacija. I poželjela sam to napraviti i za te klimatske promjene, dat dio sebe recimo u to i eto, dogodilo se nekako. Izlazim i ja van okvira, otvaram oči, budim se, gledam svijet oko sebe drugim očima i eto, nastojim bilo kako pripomoć da to pripomognem i drugima. Ok, ajde ispričaj malo slušateljima, dakle, kako to izgleda biti tu 12 sati na toj konferenciji, pripreme za tu konferenciju, kakvi je to osjećaj, osim što ima jako puno posla, to znam i sam, kakav je to neki osjećaj kad vidiš da tu ima hrpa ljudi koji svi nekako veslaju ono što se kaže u istom smjeru? Pa neočekivano je jednostavno bilo biti tamo tih 12 sati, baš zato što se nalaziš u tome i da poželiš, ne znam, prošetat, da poželiš otići, ma čak i pojest nešto, jednostavno ne želiš, opet se želiš vratit, vidit kako se odvija dalje, kako drugi govore, šta se u biti događa, uvučete to nekako unutra, uvučete sav taj, ne znam, polet želja tih ljudi, onda prevodimo te govore, radimo zajedno, komuniciramo, ne znam, smijamo se, pomažemo jedni drugima. To je jedan sasvim drugi aspekt cijele te priče, taj neki naš interni, volonterski, jel? Tako da sve zajedno, ta cijela priča stvori jednu veliku, ne znam uopće kako bi to objasnila, otvorenost neku u tebi, ne znam što bi rekla jednostavno. Osim da ću to napraviti i treći put. Osjećaš se kao dio nečeg većeg. Baš to, jednostavno. Previše tu ljudi da bi se to zanemarilo, neki su iznad kamere, neki ispred kamere, neki uče, neki govore, ali svi idu u tom istom cilju. Da bi na kraju svi podijelili između sebe, kad to sve završi, u biti onda vidite lica tih ljudi koji tu biti postoje, koji su iza toga svega i poželiš s njima podijeliti tu svoju neku sreću, to što si osjetio, taj polet, ja stvarno poljam tu riječ, jednostavno. Vidiš da si dio nečega i više se iz toga izvući ne možeš, jednostavno nema povratka, nema tu sad zaboravit ću na to, idem dalje, nema šanse, jednostavno nema šanse. Dakle, to nije samo ja sam došao tu odradio, to je, postoji nešto dublje, puno dublje iza svega toga. Puno dublje, evo i sad me prolaze trnci, jednostavno sam taj postupak od samog početka do kraja i dalje, jel kad je to sve završilo 4:30 ujutro, ne znam, ja sam do 6 ostala tamo blejat bez veze s nekim što prvi put vidim u životu.
dvoje, troje ljudi je tu ostalo. Jednostavno ne da ti se to sve skupa prekiniti. I to mi je bilo prvi put da ikad išta progovorim javno svojim riječima, još na engleski, ne znam kako bi to objasnila. Pa, sjećam se, ne znam sad točno ko je rekao, ali kao kako to izgleda smiješno u tom kreativnom društvu, u smislu da ljudi troše svoje vrijeme, troše svoj novac, troše svoje resurse, sve da pomognu nekim drugim ljudima, a u biti kao gleda se generalno danas u konzumerističkom smislu kakvu ti neku korist imaš od toga. Pa evo, kakvu ti onda imaš korist od toga ako ćemo to gledati na takav način? Pa, istovremeno nemam nikakvu korist i svu korist. Jer oni koji me znaju, a dobro, takvih nema baš puno, stvarno misle da ja u biti ne radim ništa, zato što se to ne plaća i zato što opet i pod navodnike gubim svoje vrijeme. Koje vrijeme? Ja znam svoje vrijeme. Vrijeme za cijelo čovječanstvo to koje ga fali. Ne fali meni vremena. Ja ih imam i volje i vremena i talenta dovoljno da pripomognem i da učim. Mislim, ne znam, nije mi palo na pamet da me zato treba platiti ičim, pa čak ni pohvalom. Eto, tako da ne znam što bi poručila takvim ljudima. To je jednostavno osjećaj, to u sebi imaš ili nemaš, želiš ili ne želiš i to je to. Da, ja sam isto volonter kreativnog društva i ja isto sudjelujem u svemu tome i meni se čini da moj život sad u ovom trenutku ima puno više smisla nego kad ti klasično nekako funkcioniraš, radiš na nekom radnom mjestu i sve što radiš ti tu jako brzo dosadi i primaš ti lovu za to, ali ta lova ne donosi to zadovoljstvo koje ti donosi to kad ti shvaćaš da imaš taj neki veći cilj. Sjećam se te priče o toj mišljoj utopiji, kako je na kraju kad čovjek nema viši cilj, to se sve na kraju urušava, pretvara se u ništa, čovjek dolazi do nekog zida u kojem u tom konzumerističkom smislu više ne može ga proći, jednostavno ko da lupi nosom nekako u njega i onda se otvaraju te prekrasne nove priče, neka unutarnja priča, nešto što kaže da ja znam ko sam, ja znam šta želim i želim to zapravo ne samo za sve, nego želim za sve ljude, nešto u tom smislu. Da. Ne znam, ne mogu reći da mi život ima više smisla, nego mogu reći da mi je smisao sad to postalo u životu, eto. Jer moj život je nekako vodio tome ko da me vodio u ovom trenutku i drugčije ne mogu to ni reći, baš. Da. Jer ne mogu to objasniti, to je jednostavno tako. I kao da do sad nije imao smisla. I sad sve drugo što se do sad događalo, jedino se može uklopiti u to. Jer ja se više ne prilagođavam ničemu. Jednostavno je život moj takav kakav je sada, biti volonter kreativnog društva i to je jednostavno odabir i poziv i to je to. To se ne objašnjava ni ne opravdava nikome. Super, za ovako krasnu poruku mogli bi jednu sad zasvirati. I like London. I like London in the rain.
volonteri, to jest ljudi su oni koji daju vrijednost svemu i svačemu. I kad pričamo o kreativnom društvu, to kreativno društvo ne može postojati bez ljudi. I nijedno društvo ne može postojati bez ljudi. Međutim, mi smo danas došli u neku točku gdje se društvo postavlja iznad ljudi, gdje se društvo postavlja kao neki temelj, a čovjek je samo kao neki dijelić toga. Jel? Međutim, to nikako ne može biti istina. Iz tog razloga mi hoćemo napraviti kreativno društvo gdje je čovjek dominantan. I kako to zapravo izgleda, evo, Ivana je tu koja nam priča o tim nekim iskustvima, šta znači zapravo živjeti za kreativno društvo, šta to znači kad život u tom smislu postane nešto drugo i da konačno ima neki drugačiji smisao. Ivana, ti si volonter, onako, šta predlažeš ljudima, ajde ljudi, idemo svi, amo se digni guzice s kauča, pa amo nekako napraviti to kreativno društvo. Eto, prelažno to. Amo ljudi, digni guzica s kauča, amo napravi to kreativno društvo. Na svom nekom primjeru si ti to najbolje pokazala. Ja i dalje držim guzicu na kauču, ali volontiram u kreativnom društvu, jer to radim sjedeći. Trenutno, jel, ne šetam okolo, ne pričam ljudima, nisam baš neki lik za to. Znači, više volim pripomoć tako šta promatra, čitam, pazim, prevodim, pomažem u ovakvim situacijama, pa svako od vas može naći linkove i na YouTube-u i na Facebooku, ko već ima, svugdje se pojavljuju ti naši linkovi za kreativno društvo, pridruži se, ko se pridruži uvijek će ga neko kontaktira, uvijek se nekoga može nazvat. Pa ako želite pomoć, ako vas zanima ta naša klima, di je naše plavo nebo, di je ovo što se oko nas događa, javite se, eto, što reći. Jer ja ovaj prvi put ovako nešto radim i jednostavno promijenilo me to na neki način i više me nije problem doći govoriti na radio, što mi nekad parilo nemoguće. Da, hrabrost neka se javlja. Čak nije ni hrabrost, nego jednostavno kao baš moraš, me briga, hoćeš, baš moram hoću. I hoću. E, pa tako je, pošteno je. Pa u biti meni je to isto otrežnjavajuće u smislu, ja sam isto kao kroz život, pa nek to rješava neko drugi, pa to nije moj problem i tako. Ali zapravo sad u konačnici kad ti kažeš ja sam odgovoran za to, mi smo ti koji to trebamo napraviti, onda se ta se moć vraća nekako tebi, čovjek se osjeća moćniji nekako, mi smo ti, ja sam taj koji to treba riješiti, ne mogu stavljati glavu sa strane iza, ne samo što se tiče moga života, ljudi i svoj život stavljaju u ruke nekoga drugoga i tvrde da treba upravljati s njime, a da ne govorimo o nekom smislu kompletnog čovječanstva. A baš to nije samo fraza, baš treba krenuti od sebe i to je sve što ću reći. Kad osjetite u sebi tu neku promjenu, ne možete to više jednostavno zaustaviti i vidite da drugi vas gledaju čudno kad odlučite bilo šta napraviti u svom životu, nešto promijeniti, nešto pomaknuti, izaći iz tih nekih okvira, uvijek misli, a ovi je poludija, jednostavno ne vjerujem da sam prva koja je to rekla i koja je to čula. Tako da, ne znam, mislim da će se mnogi čak i naći u ovim mojim našim riječima kad se nešto promijeni. Mi smo društvo ludih ili onih koji su poludili na neki način. Ne? Jel ako ima novo normalno, ok, ja tu ne spadam onda, očito sam luda sa svima nama. Pa, na kraju čovjek treba biti ne malo lud, nego dosta lud da krene u neku avanturu takozvanog napada na vjetrenjače, jer mi se danas zaista nalazimo u smislu da postoje neke vjetrenjače koje vode cijelo čovječanstvo u nekom smjeru koji za nas nije nikako dobar i mi se praktički borimo protiv tih vjetrenjača. Koje su po tebi, ja nekako ljude, čak niti politiku, čak niti te, nemam pojma, elite, vlasti, oni čak nisu ni toliki problem, uvijek je nekako čovjek najveći problem, tvoj najbliži, tvoj oni susjed, tvoj neki u firmi koga radiš, neki ljudi koji jednostavno ne žele ovim stvarima uopće da im se priča, da im se govori, ne žele uopće sudjelovati u svemu tome. Tu je najveći otpor u principu. Jer valjda kad kreneš gledat ljude oko sebe, u biti, dobro, ja trenutno, ne znam, nemam neko radno mjesto da mogu reći da ga imam, ali kreneš uvijek od ljudi koji su ti prvi i vidiš da te ne razumiju, eto, i sad dalje da se priča o psihologiji i svijeta nema smisla, ali otpor postoji u svakom slučaju, eto. Dakle, dragi slušatelji, za danas, evo, imali smo gosta jednog finog
koji nam priča o tim nekim ljudskim stvarima, da nije uvijek neke, da ja sipam neke hrpe informacija, jer vrijednije je taj ljudski faktor i vrijednije je ta želja za pomoći nego ikakve informacije koje se daju i donose, recimo to tako. Da neko okrene svoj život u tom smjeru i shvati da je on odgovoran za to što se događa, što u njegovom životu, što u životu našeg cijelog čovječanstva. I ja sam jako sretan što je Ivana danas došla i što tih ljudi koji te stvari razumiju ima sve više i više. Ja sam već na radiju dugo vremena i kako sam ja tu sam iza ovog mikrofona, nemam pojma koliko ljudi tamo iza sluša, uvijek mi se pojavljaju ono pitanje, to niko ne sluša, to nikoga ne zanima, to su gluposti, šta se ti uopće baviš time, uvijek neki se otpor nekako javlja, ali bez obzira na sve to, emisija ide dalje, više ljudi čuje i to se nekako širi i to nekako zahvaća kao neki, pandemija neka, nije baš ni pandemija, bilo bi dobro da je, jel? Pa ti kažeš niko to ne sluša, ali evo da nije tebe bilo, ne bi ja ni sad bila ovdje, eto. Eto, da ja stvarno mislim da si ti puno toga reka kroz ove mjesece i godine i nemam šta reći više po tome. Dragi slušatelji, hvala vam što ste bili danas s nama. Reprizu ove emisije možete čuti u nedjelju u 12 sati na valovima Radio Brača, bit će i na YouTube kanalu. Evo za kraj, Ivana, ajde jednu rečenicu pa da odjavimo emisiju. Ne budite hipnotizirani, jednostavno otvorite se, otvorite oči, otvorite se, eto, ja drugo nemam šta reći, pogledajte oko sebe. Hvala Ivana, pozdravljaju vas Ivana, Dražen i Žele. Hvala. Kreativno društvo Žeđ za životom.